Članovi ronilačkog tima Dragor Sab, specijalizirani za duboke zarone, već su u Jadranu pronašli nekoliko povijesno vrlo vrijednih olupina, među kojima je i topovnjača Palestro, potopljena u poznatoj Viškoj bici. Na krajnjem jugu Hrvatske sada su otkrili olupinu podmornice, prve u Jadranu za koju se od sada zna točna lokacija potonuća. Uobičajen uron ovdje u Moluntu, nedaleko Dubrovnika, postao je fantastično otkriće. Na dubini od 85 metara ronioci su pronašli izgubljenu njemačku podmornicu potopljenu u Prvome svjetskom ratu prije više od 100 godina. Nekoliko tjedana trajale su pripreme za zaron na mjestu za koje se već neko vrijeme zna da u dubini nešto skriva. Na 85 metara dosta je tamno i jako je teško roniti bez svjetla. Temperatura je bila 14 stupnjeva, cijeli uron je trajao 3 sata. Malo je bolja vidljivost nego prošlih dana, tako da smo mogli malo bolje snimiti stanje olupine. Pa brod nije. Ronili smo na olupinu, pretpostavljali smo da je minolovac, međutim nema konture broda i naprijed ima karakterističan detalj krilca, to meni sve liči na podmornicu neku. Svaku dvojbu vezano uz to što je u dubini otklonio je natpis na brončanom poklopcu topa te njegova pozicija. Znamo da je UC-24 po tome. Daljina odgovara od otvora i top je 88 mm, označen je s 8,8 cm. I piše u bot. Bila je duga 55 metara, nakon isplovljavanja iz Boke, pogodivši je torpedom u desni bok, potopilo je francuska podmornica Circe. Ovo je jedina podmornica u Jadranu. Odlično je to što leži na dubini od 85 metara i bit će dostupna većini tehničkih ronioca. Nadam se da ćemo još puno puta zaroniti na njoj. Ovaj vrijedni arheološki nalaz nakon zaštite lokaliteta privući će ronilačke timove iz cijeloga svijeta i dati vjetar u leđa razvoju ronilačkog turizma na tom području. Stigli smo i do